pa ovo je posjet prigodom 25. obljetnice posebne časti koju Hajduk ima da ga je primio Sveti Otac Ivan Pavel II. I u to vrijeme ja sam bio u Vatikanu, u Rimu i zahvaljujući nadbiskupu Anti Juriću, splitskom nadbiskupu, bio sam na neki način zaslužan za tu audijenciju, jer se Ivan Pavel II. Vraćao nakon jednog zahtjevnog putovanja u Aziju i nije se znalo do zadnjeg trenutka hoće biti fizički spreman za tu audijenciju. Sjećam se da su svi bili veoma zadovoljni i na kraju praktički su, i nakon što je Ivan Pavel II. Otišao iz te njegove privatnih hodaja, neki su još ostajali tu kao da nisu vjerovali da se to dogodilo. Ali meni je drago da evo nakon 25 godina to se još uvijek komemorira, toga se sjeća kao jedan važan događaj u slavnoj povijesti Hajduka. Papa je znao za Hajduk, ali nije znao sve detalje, tako sam mu ja na početku malo rekao kako je Hajduk važna momčad za Hrvatsku, za Dalmaciju, kako ima velikog uspjeha baš u to vrijeme i on se onda natjecao u Europi, onda je on stvarno rekao da je to velika stvar, ne samo sportska, nego i kulturna pa i nacionalna. Pitao je ko je golman, jer on kad bio mlad, onda je on branio kao golman, jel? Pa mi u crkvi, to je velika tradicija, imamo zlatno načelo, ora et labora, latinski, a hrvatski moli i radi. Dakle, treba se moliti, ali to nije dovoljno, treba i raditi, pa tako i Hajduk mora ulagati u mlade igrače, otkrivati mlade talente, s njima raditi i biti postojan. Trenutnačni neuspjesi ne smiju biti izraz velikog nezadovoljstva. Jasno, svi smo zadovoljni kad Hajduk pobjeđuje, kad ide naprijed. Ali i porazi su dio života i na porazima treba učiti. Ali ja mislim s ustrajnim i postojanim radom da će Hajduk biti uvijek onaj pravi, da će dalje pobjeđivati, osvajati velikih trofeja. Vidjeli smo ovdje koliko trofeja, ali to je povijest. Sad treba danas osvajati i u budućnosti. To želim od srca. Izuzetna je čast, naravno, primiti papinskog nuncija u prostorijama kluba. Posebna zahvala je išla za 1995. godinu i činjenicu da je upravo monsignore Terović bila osoba koja je doprinijela posjetu Hajduka papi. Naravno, s današnje distance od 25 godina, taj posjet ima poseban značaj, pogotovo u činjenici da je danas nam znamo sveti Ivan Pavao II, dakle on je postoj svetac i sigurno je to jedna osoba koju se Hajduk može utjecati, osim svetog Ante koji nam je ovdje na vratima od kluba, dakle imamo i svetog oca Papu koji je zasigurno važna karika i taj događaj iz 1995. će ostati velikim slovima upisan u Hajdukovoj povijesti, pa u to ime naravno monsignore Teroviću posebno hvalim.